Joseph Williams, odnosno Joseph Orlović, australski je aboriđinski umjetnik po ocu i Hrvat. Njegovu zanimljivu osobnu i obiteljsku priču, ali i mnoge detalje o hrvatskim iseljenicima u Australiji, donosi dokumentarni film Zemljak autora Petera Pecatića, premijerno prikazan u Matici iseljenika u Zagrebu. This is my mother's country. My mom told me that my father was from Yugoslavia. I think he left me when I was young. Priča o Josephu Williamsu govori o prijateljstvu i zajedništvu među ljudima. Na putovanju od 10.000 km isprepliču se zanimljive sudbine australskih starosjedilaca i useljenika. I've always found that in my earlier life a bit of a struggle. Ja kažem moji prijatelji u Dalmaciju, zamislite ako su Iliri još bio živ sada i svoj jezik i svoje kulture i sve to. A mi u Australiji, mi imamo to sa našim najstarije, mi kažemo First Nations, prvi narod. Tako mi imamo bogatstvo od taj stari kulture, ali ima i bogatstvo od onih migranti koji su došli ovdje, tamo u Australiji, mislim. Predstavljanje filma organizira Hrvatska matica iseljenika, a turneja se nastavlja. Zemljak će biti prikazan u Budimpešti, Pečuhu, Subotici, Vukovaru, Vinkovcima, Puli i Čapljini. Zajednička priča Petera i Josefa privukla je publiku. U međusobnoj razmjeni oni zapravo dolaze do spoznaja i saznanja da je njihova zajednička, dakle poveznica, domovina Hrvatska. Pri čemu jedan je rođen u Hrvatskoj, roditelji su mu Hrvati, a drugi je rođen u Australiji, od čega je jedan roditelj Hrvat. Filmovi su uvijek najbolji most za povezivanje kultura. Sjajno je iz prve ruke osjetiti iskustvo hrvatske dijaspore u Australiji, ali ove iznenađujuće veze sa australskim starosjediocima. Film je sjajna kombinacija tih dvaju nasljeđa. Ljudske priče iz australskih golemih prostranstava još jednom pokazuju koliko je čovjek malen sam. Tolerancija i zajedništvo pokazuju se kao jedini pravi put za savladavanje teškoća i ispunjen život. Slijede i sportske minute Dnevnika Mihovile. Sutra, upravo negdje u ovo doba, bit će poznato i tko će